Sjednica je otvorena polaganjem zakletve vijećnika Ahmeta Šakušića, koji nije bio prisutan na konstituirajućoj sjednici. Potom su postavljena brojna vijećnička pitanja i inicijative. U radu po dnevnom redu prijedlog budžeta za 2021. godinu obrazložio je gradonačelnik Nusret Helić. Kako je na prijedlog budžeta pristiglo jako puno amandmana, gradonačelnik Helić kao predlagač neke je prihvatio cijelosti, neke djelimično, neki su prihvaćeni kao prijedlog drugog predlagača, a veliki dio amandmana nije prihvatio zbog nekompletnosti, nepreciznosti, nedostatka sredstava ili neovlaštenog predlagača. Budžet za 2021. godinu planiran je u iznosu od 16.922.575 maraka i u odnosu na nacrt je veći za 1.607.705 maraka. Veći su prihodi za 813.086 i procijenjeni višak prihoda iz ranijeg perioda za 794.619 maraka. Povećanje prihoda u odnosu na nacrt se odnosi na veće porezne prihode za 252.634, veće neporezne prihode za 298.955 maraka, te veće grantove za 261.497 km. U raspravi o prijedlogu budžeta, koja je bila dugotrajna i na momente žučna, svako je branio svoje stavove. Nakon rasprave o svim predloženim amandmanima koji su ispunili uslov tehničke ispravnosti, glasalo se i niti jedan nije dobio potrebnu većinu glasova. Prijedlog budžeta grada Gračanica je u konačnici usvojen sa 20 glasova za i 8 protiv. Odluka o izvršenju budžeta grada Gračanica je usvojena je bez rasprave većinom glasova. U raspravi o izmjenama poslovnika gradskog vijeća, vijećnici SDA su tražili da umjesto predložena dva klubovi vijećnika mogu brojati i jednog vijećnika i da se pripremi prečišćeni tekst poslovnika. Na kraju je prihvaćena odluka u predloženom obliku. Prihvaćena je odluka po kojoj će predsjedavajući gradskog vijeća dužnost obavljati profesionalno.